Dinamo je visokom pobjedom obavio svoju premijeru za novu sezonu na Maksimiru protiv Krivbasa visokih 5:1 i mislim da svi Dinamovi navijači mogu biti zadovoljni kako je to Dinamo izgledao. Prije nego što se bacim na sami osvrt na utakmicu, htio bih se zahvaliti upravi Dinama i svim ljudima u Dinamu što su mi omogućili da uživo pratim utakmicu i da uživo prenosim istu utakmicu kako bi vi mogli dobiti od mene neki dojam o samoj utakmici, o igračima i o tom novom Dinamu. Što se tiče same utakmice, mislim da svi Dinamovi navijači mogu biti zadovoljni viđenim jučer u toj pobjedi protiv Krivbasa od 5:1. Apsolutno Dinamo je odigrao jednu odličnu utakmicu. Ono što bih htio napomenuti, kako smo pričali i kada Dinamo nije ostvarivao dobre rezultate na pripremama, da su to pripremne utakmice, isto tako bih htio reći i za ovu visoku pobjedu i odličnu predstavu da ne treba sada letiti u nebo. To je isto još jedna od pripremnih utakmica. Naravno da smo svi zadovoljni i da je to jako lijepo izgledalo na Maksimiru jučer i uvjerljivo, ali kažem, ima tu još posla, treba raditi i ne treba sad letiti u neku euforiju zbog ove visoke pobjede. Isto tako ne treba raspravljati ko je bio u pravu, ko nije bio u pravu kada su govorili Dinamo neće biti dobar, sad odjednom Dinamo će biti super, tako da sve to, ljudi, je dosta neozbiljno i tek trebamo vidjeti kad krene sezona i natjecateljske utakmice kako će to izgledati i koliko će na kraju krajeva Dinamo osvajati bodova u ligi, u Europskoj ligi i kakve će rezultate polučiti. Tako da, kažem, ne treba to još ništa ocjenjivati, ne treba suditi, ne treba ni previše hvaliti, ostanimo prizemljeni na zemlji, unatoč tome što smo bili impresionirani sa jučerašnjom izvedbom Dinama. Šta reći za jučer? Mario Kovačević naravno odlučio se igrati u toj formaciji 4-3-3, u sredini su bili naravno Mišić kao kapetan, šestica, dvije osmice, Viljar, Ljubičić, lijevo je bio Vidović, desno je počeo Lisica, u napadu Kulenović, lijevi bek Vinlof, desno je igrao Valinčić i stoperski par su bili Teofil i Dominguez, na golu Nevistić. To je bilo tih prvih 11. Kada bi trebao secirati igru i govoriti pojedinačno sad o igračima, mogao bih reći da u jučerašnjoj predstavi mislim da su svi igrači bili na nivou, možemo samo istaknuti one ponajbolje. Ali opet kažem, Dinamo je djelovao kao momčad, kompaktno, igrali su visoki pressing, bili su izrazito agresivni po izgubljenoj lopti, da što prije dođu u reposjed, da što prije vrate loptu pod svoju kontrolu i to je Dinamu išlo jako dobro. Dinamo je super otvorio utakmicu, imao je čak dvije, mislim, prilike, jednu preko Kulenovića, jednu gdje je Viljar našao odlično Vidovića, odnosno Ljubičića, ispričavam se, i Ljubičiću je malo ta lopta bila pobjegla. I onda u tom nasrtaju, u pritisku Dinama, desilo se ono što često se Dinamu dešava, jedna polukontra gdje jednim potezom praktično je izbačena cijela lijeva strana i onda iz mrtvog kuta Nevistić dobija gol kroz noge. Moram reći da to stvarno nije bila dobra reakcija Nevistića i iz mrtvog kuta u prvi kut i još kroz noge. Tako da mislim da to nije bilo dobro i eto, Nevistić nadam se da će se ubrzo oporaviti i vratiti u neku svoju formu, jer koliko vidim Dinamo nema u planu dovoditi neke nove golmane, tako da volio bi da Nevistić se što prije vrati u onu formu. Ako se sjećate kada je Dinamo pod Jakirovićem osvojio dvostruku krunu, tada je Nevistić u to proljeće fantastično branio i eto, nadam se da će što prije biti taj Nevistić. Kasnije je njega na golu zamijenio Čavlina, koji je djelovao dobro, ali opet i on je napravio jedan kiks gdje je predao loptu u noge protivniku, tako da tu sam li-la oko golmana koga bi stavio prvoga na gol, ali eto, ovu priliku bi iskoristio. Ako gledaju, dečki, probudite se, malo više koncentracije, malo više samopouzdanja i trebalo bi to biti dobro.
Ukoliko neće biti dobro, siguran sam da će uprava Dinama ići tražiti neko rješenje na toj golmanskoj poziciji, tako da nemojte da se to dogodi. Uglavnom, što se tiče sredine terena, tu bi se najviše htio osvrnuti. Jako puno smo imali prilike vidjeti, ko je gledao, da se igrači iz sredine terena ubacuju često, znači, iz drugog plana. Tako je i Viljar, što sam već spomenuo, bio jednom našao Ljubičića, 2 pogotka Ljubičića, o čemu pričamo, fantastična 2 udarca izvana. Kod drugog gola nešto je pomogao i obrambeni igrač Konate, od kojeg je lopta se odbila pa je promijenila malo putanju, ali veseli to da se puca. Kada se dođe u situaciju za udarac, da se ne filozofira, da se puca. To je ono što smo puno puta govorili. Svaka situacija gdje imaš priliku za opalit prema golu, opali. Vidović je isto tako u prvom poluvremenu imao jedan izvrstan udarac, čim mu se otvorila prilika, on voli gađat unutarnjom suprotni kut, gdje je golman Krivbasa to odlično obranio. Tako da, kažem, to je stvar koja se mora događati i koja mora biti svaku utakmicu. I to je rezultiralo ogromnim brojem prilika, ogromnim brojem udaraca na jučerašnjoj utakmici. Što se tiče još ovih prvih 11, moram reći da Lisica pokazao je znakove buđenja već u zadnjoj utakmici priprema, ali eto, jučer je i asistirao kod tog prvog pogotka Vidovića za izjednačenje za 1-1, gdje je prošao tamo dvojicu igrača, vratio povratnu za Vidovića koji je samo tapin je bilo i zabio za 1-1. Malo kao da se oslobodio Lisica, još to daleko je od Lisice kakvog očekujemo, ali igrao je u paru sa Valinčićem na toj desnoj strani, pa mu je možda bilo i lakše, jer ipak znamo da je to ta desna strana od Istre, Valinčić i Lisica, pa mu je sigurno možda bilo i lakše i možda mu je i Valinčić dao tu neku isto sigurnost i djelovalo je to jako dobro. Valinčić također, desni bek, šta reći, odličan, brz, snažan, prodoran, zabija se čak i u sredinu. Tako da s te strane je djelovalo to tako kako sam evo upravo rekao. Što se tiče lijeve strane, tu nemam šta reći, Vinlov, već smo rekli puno puta, pokazao se kao fenomenalan lijevi bek, jednostavno čovjek zna nogomet. Znači, toliko ima u sebi tu kombinatoriku, odigravanje duplih paseva, pa osjeti trenutak kada da se ubaci u prazan prostor kada Vidović uđe u sredinu. Tako da on i Vidović jednostavno odlično funkcioniraju na toj lijevoj strani i svaki puta kada Vidović se zabije u sredinu, kada odvuče te igrače sa sobom, Vinlov osjeti, prepozna situaciju i ubaci se i onda ga se nađe ili sa nekom dugom loptom, kao što je Mišić često puta gađao s tim dugim loptama, Viljar također, onda se nađe u situaciji za centaršut ili da ode možda čak skroz do kraja u nekim situacijama, ne konkretno jučer, ali vjerojatno će biti prilike u nekim budućim utakmicama. Što se tiče sredine terena, osim Ljubičića koji je zabio 2 gola, moram apsolutno pohvaliti Mišića koji je dao neke teledirigirane lopte i kao da se Mišić budi i shvatio je svoju ulogu vođe na terenu. Sjetimo se one lopte prema Vidoviću kada je Vidović izbio sam ispred gola, tada je srušen, dobio je igrač Krivbasa crveni karton, ali odmah je reagirao trener Mario Kovačević i rekao da mogu napraviti zamjenu i da utakmica bude fer i da ne bi bilo fer da, ajmo reći, kad se to desilo na samom početku utakmice, da cijelu utakmicu sad Krivbas igra sa igračem manje, ipak je to pripremna prijateljska utakmica, a i sam Mario Kovačević, kako sam rekao jučer u prijenosu, sigurno je htio da vidi kako Dinamo igra protiv 11 igrača, ne protiv 10 na terenu, tako da palac gore za tu odluku, ali da se vratim, htio sam reći kako je Mišić tu uposlio fenomenalno Vidovića, i odlična reakcija Vidovića gdje moramo reći da je prepoznao
i sa krila utrčao iza leđa obrane Krivbasa i tu se vidi sad kako je Mišić to lijepo prepoznao i dao tu loptu. Imao je još Mišić 2-3 takve lopte tokom utakmice, tako da apsolutno palac gore iza Mišića. Dolazim do Viljara. Viljar je jednostavno igrač, španjolska škola. Vi vidite tu tehniku, vi vidite tu kreaciju, ideju u igri. I stvarno je užitak gledati takvog igrača na terenu. Da ne bi rekli sad da bacam hvalospjeve, nije sezona ni počela. Ja vam samo govorim o tehničkom dijelu, kako ga je užitak gledat, kako barata loptom i tako dalje. I mislim da je on sigurno pojačanje za Dinamo i da ćemo isto jako puno toga od njega vidjeti i dirigira jako lijepo tom sredinom zajedno sa Ljubičićem i Mišićem i nekoliko puta je čak sa nekim potezima pokazao da stvarno vidi neke stvari koje možda drugi ne vide. Vidović, već sam spomenuo, odigrao jednu jako dobru utakmicu, zabio je i gol i imao je nekoliko situacija gdje je prošao, pucao po golu, tako da apsolutno palac gore. Kulenović u napadu ostao je malo onako dužan po meni, imao je tu jednu fantastičnu priliku gdje je stvarno jedna lijepa akcija bila odrađena i gdje je onda nažalost Kulenović sa lijevom nogom puknuo to jako daleko od gola, tako da kažem, moglo je to možda i bolje s njegove strane. Treba napomenuti da ovaj jučerašnji Dinamo je bio Dinamo bez Belje i Mekene stopera, koji su tek došli prije 2-3 dana u Dinamo i nisu konkurirali za ovu utakmicu, tako da Dinamo može biti samo još bolji i jači kada se oni priključe momčadi. Što se tiče zadnje linije, Teofil je odigrao vrlo dobro. Dominguez tehnički vrlo potkovan, kao što smo već i rekli, dobro vlada loptom. U nekim situacijama možda se činilo možda da nije dovoljno brz, ali Dominguez je igrač koji dobro čita igru. Pa vjerujem da će on i u budućnosti kompenzirati možda nedostatak brzine sa dobrim čitanjem igre. U to sam apsolutno uvjeren. Na kraju, kada je to sve završilo prvo poluvrijeme, Dinamo je otišao s prednošću od 2-1. Teofil je imao još jednu situaciju, jednu fenomenalnu situaciju gdje Vidović i Vilnov su izradili obranu Krivbasa. Vilnov je vratio tu povratnu loptu, Teofil je imao zicera na povratnoj lopti, ali nije uspio pospremiti to u gol, ali dobro, nije ni njegov zadatak da posprema takve situacije, to je više zadatak veznih i napadača. U drugom poluvremenu na početku nije još Mario Kovačević radio nikakve izmjene, ostavio je svih prvih 11 koji su istrčali, onda tokom utakmice je mijenjao svako malo, tako da su svi dobili priliku, ali moramo istaknuti mladog i malog još uvijek Varelu, koji se predstavio maksimirskoj publici u svom debiju, zabio je gol. Tu je Mudražija imao situaciju gdje je malo mu falilo da okruni ulazak u igru sa pogodkom. Mudražija je, ne smijemo zaboraviti, miljenik tribina i pozdravili su ga baš kako i zaslužuje, jer je veliki dinamovac, veliki radnik i Dinamovo dijete, i kada je ulazio na teren stvarno dobio je ovacije, mudri, mislim da je to on apsolutno zaslužio. I onda u toj akciji, kažem, Mudražija je, malo mu je falilo da zabije, zamislite da je još i zabio, kakve bi onda tek ovacije dobio, ali odvukao je sve igrače Krivbasa, Varela je ostao na drugoj stativi, isto je prepoznao situaciju, zabio gol za 4-1. I kasnije Varela isto tako probio stranu, tražio je unutra Kulušića, ubacio gdje da spriječe tu loptu da dođe do Kulušića, igrači Krivbasa su zabili autogol i to je bilo tih konačnih 5-1. Tako da Varela, svi su vjerojatno bili oduševljeni koji su bili na stadionu, koji su ga imali prilike uživo vidjeti. Ja sam ga imao prilike vidjeti u Sloveniji protiv Radomlja i tada sam ga prvi put gledao uživo i rekao sam stvarno, ovaj dečko je čudesan igrač, daj Bože samo da ga ozljede poštede, da se kvalitetno razvija i mislim da će biti fantastičan. Ono što je zanimljivo je da je Mario Kovačević jučer Varelu stavio na desnu stranu kao desno krilo
Inače je Varela uvijek igrao lijevo krilo i pokazao je da jako dobro može odraditi kao desno krilo. I eto, sad Dinamo, znamo da Lamine Yamal igra na desnoj strani u Barceloni i Dinamo eto ima svog Lamina Jamala na desnoj strani, Varelu, ali vidjet ćemo kako će ga Mario Kovačević koristiti. Sigurno da ga ne treba previše forsirati i treba biti pažljiv, isto tako da dečko ne poleti prerano, znamo kako to uvijek završava, ali i ono što sam rekao da ga se poštedi ozljeda. Ostali igrači koji su ušli redom, da ne nabrajam sad sve, mislim da su svi izuzetno dobro reagirali, pogotovo i Stojković, za kojeg znamo da ima ogroman talent i znamo šta može donijeti Dinamu. Bili su tu i Galešić i Goda i mislim, sad da ne nabrajam sve po redu, i mladi Kulušić, i Hođa je ušao. Mislim da su jučer apsolutno svi igrači Dinama izgledali dobro, a to govori samo jedno, velika je konkurencija i svako traži svoje mjesto pod suncem. Tako da mislim da je tu dobar posao napravljen zato što je velika konkurencija, novi Dinamo i svi vide svoju priliku i svoju šansu da izbore neku minutažu. I mislim da su upravo to željeli u Dinamu, da se takav Dinamo stvori i posloži, da bude tako jaka konkurencija i onda, naravno, kad dobiš tih svojih 5 minuta, onda moraš to iskoristiti na najbolji mogući način i dati sve od sebe. I eto, mislim da će to tako i biti i da će se svi boriti i tražiti da izbore svoje minute i tražiti svoje mjesto u prvih 11, ako ne u prvih 11, onda da dobe svoju priliku ili kada uđu sa klupe ili u nekim drugim utakmicama, jer Dinamo će imati sigurno nekih 50 utakmica ove sezone, tako da mislim da će svatko dobiti svoju priliku. Nakon utakmice trener Mario Kovačević, kao što ste imali prilike vidjeti, bio je nasmijan, bio je dobre volje, kao da mu je neki kamen pao sa srca nakon onih svih pripremnih utakmica gdje je bilo dosta i kritika, po meni neopravdanih, zato što znamo da je Dinamo promijenio stvarno jako puno igrača. Tu je došlo 11, sad smo već sa ovim novim pojačanjima na 13-14 i trebali bi doći još jedan napadač, govori se o Monsefu Bakraru i veznom igrači Mihi Zajcu, tako da će to na kraju biti 15-16 novih igrača u slačionici plus juniori. Pohvalio bi i Leona Jakirovića koji je u jednoj situaciji izvrsno sustigao protivničkog napadača i reagirao, tako da eto, i mladi Leon Jakirović, kojeg smo već i hvalili i govorili da je sigurno budućnost za Dinamo, je isto tako dobro reagirao u jučerašnjoj utakmici. Kao što sam rekao, Kovačević je bio iznimno zadovoljan, nasmijan, bilo mu je drago što su gledatelji uspjeli uživati u utakmici, što je Dinamo visoko pobjedio Krivbas, naravno tako bi bilo i svakom treneru, ali isto tako istaknuo ono što smo i rekli, da tu treba isto još uvijek dosta raditi. Vidjelo se i jučer u nekim situacijama da igrači još uvijek se ne kuže skroz, da moraju poloviti. Recimo Lisica je u nekoliko navrata išao vraćati povratnu loptu veznome, a vezni se već ubacivao naprijed da naprave višak i onda je ta lopta završila u nogama kod igrača Krivbasa i tako. To su neke stvari gdje se još treba poraditi i komunikacija na terenu, ali meni to sad već izgleda dosta bolje i puno bolje nego ono što smo gledali i kažem, mislim da će to biti svakim danom sve bolje i bolje i da će Dinamo izgledati sve bolje i bolje. Pogotovo sada kada se priključe Beljo u špici i Mkena i kažem, ako dođu još ti igrači koji trebaju doći, tu će Dinamo zatvoriti priču sa ulaznim transferima i vidjet ćemo ko će još otići do kraja ljeta iz Dinama, da li će neko biti prodan ili će neko otići na posudbu, ali kažem, kada se priključe još i Beljo, koji je bio prvi pik Dinamove uprave, Zvonimira Bobana kao napadača, kao plavog 9, mislim da Dinamo može biti samo još jači i ubojitiji, tako da držite gaće, bi rekao. Mislim da će to biti sve dobro i da će Dinamo izgledati jako dobro ove sezone. S veseljem iščekujem sljedeću pripremnu utakmicu, mislim da će biti još jedna, nešto je otkazano, pa ćemo vidjeti s kim će Dinamo igrati još jednu tu utakmicu, ali eto,
bliži nam se 2 tjedna smo od početka prvenstva i Dinamovog gostovanja na Opus Areni i mislim da će Dinamovi navijači do tada moći već vidjeti pravi Dinamo, odnosno Dinamo kakvog svi mi želimo, a to je napadački Dinamo, da stišće, da grizu, da su agresivni. Ajmo reći onako, kad neko dođe u Maksimir, da prije nego što izađu na teren je već 1-0 za Dinamo. To treba, tako je nekad bilo, da su dolazili momčadi u Maksimir i to je već gaće su se tresle i u tunelu je već bilo 1-0 za Dinamo. I kad se sjetim davno jednom kako je Čiro rekao igračima kada je znao govoriti, sine, hoću do poluvremena 3-0 da mogu u miru sjesti i zapaliti cigaretu. Tako da, eto, vjerujem da će Dinamo ići tim putem i da će to biti jedan novi Dinamo, brz, okomit, agresivan, kao što sam već rekao. Već smo to mogli vidjeti i jučer, da Dinamo igra puno brže nego što je to bilo u protekle 2 sezone, bi rekao, kada je krenuo taj neki pad u igri Dinamo. Eto, toliko od mene, ljudi, moj neki osvrt što sam ja vidio jučer na toj utakmici. Recite mi vi kako ste vi vidjeli jučerašnju utakmicu, da li ste zadovoljni, da li bi nešto mijenjali i kako vidite Dinamo u budućnosti, da li će to biti još bolje kao što i ja mislim da hoće. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav od Dede.